Dobar dan svima. Danas ću govoriti o prijedlogu izmjene pravilnika za upise u srednje škole. Ako smo se ikada pitali koliko je situacija s inflacijom odlikaša doista loša i kakva je situacija s pritiskom oko upisa u srednje škole, sada imamo nedvosmislen dokaz. Situacija je toliko loša da se djeca natječu koje će biti bolesnije da si osigura bod, a time naravno i željenu školu. A što radi ministarstvo? Pogledajte samo tajming. Već je sredina veljače. Hoće li djeca na vratima srednje škole saznati da ih još čeka i prijemni? Je li to humano, nakon svog stresa koji su prošli i ozbiljnih mentalnih oboljenja i anksioznosti, kao već prepoznatih posljedica COVID-a? Problem postoji i prije svega na ministru je da kaže u čemu je problem kada se ukida upravo ono na što ću se danas osvrnuti, a to je bod za zdravstvene poteškoće. Ako ministar ne kaže jasno u čemu je problem, on time svjedoči nedostatak, što više pad senzibiliteta ministarstva za najranjiviju društvenu skupinu koja je potrebna posebna skrb i poticaj pri nastavku obrazovanja. U tom smislu očekujem i hitnu reakciju pravobraniteljice za djecu i pravobraniteljice za osobe s invaliditetom zbog ukidanja dodatnog boda pri vrednovanju upisa u srednju školu za djecu sa zdravstvenim poteškoćama. U čemu je problem? Kada već ministar se nije udostojio obrazložiti detaljnije situaciju da vidimo zašto uzimamo bod djeci sa zdravstvenim poteškoćama i kako je taj bod toj ranjivoj društvenoj skupini uopće mogao nama predstavljati problem, ja ću reći konkretno nešto o samoj situaciji. Prije gotovo godinu dana uputila sam i zastupničko pitanje ministru Fuchsu oko situacije zbog koje su mi se obratili brojni roditelji čija djeca žele upisati jednu od najprestižnijih zagrebačkih gimnazija MIOC. O čemu je riječ? Riječ je u tome da, prema navodima roditelja, prošle i pretprošle godine oko 80 učenika od 208 upisanih učenika u 15. gimnaziju imalo je dodatni bod na zdravstvene teškoće. S obzirom da je to gimnazija koju upisuju isključivo super odlikaši i da se u baš tu gimnaziju, koja je tako prestižna i upisuje super odlikaši, odjednom očito odlučio značajan broj djece, gotovo više između trećine i četvrtine djece baš upisati u tu gimnaziju, postavlja se pitanje je li netko manipulirao sa zdravstvenim teškoćama da bi dobio dodatni bod i time stekao pravo prednosti pri upisu u tu srednju školu. To su najbolji učenici koji idu na natjecanje i na sportska natjecanja, a uspjeli su sebi priskrbiti dodatni bod na zdravstvene teškoće. Jasno je da je to odgovornost onih koji te bodove izdaju. Zavod za zapošljavanje prilikom profesionalne orijentacije učenika u 8. razredu na temelju preporuka školskog liječnika i nastavnog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar. A u čemu je problem? Problem je što se svi školski liječnici ne pridržavaju istih kriterija. I onda dolazimo do toga da djeca doista za različite zdravstvene teškoće mogu dobiti dodatni bod. Od onih koji su doista ozbiljne do nekih manjih alergijskih reakcija. I onda se roditelji međusobno natječu u tome da nagovore školske liječnike i ostale nadležne institucije koje su odgovorne da daju dodatni bod njihovoj djeci da bi osigurali upis u željenu gimnaziju. Taj problem eskalirao do te mjere da smo imali situaciju gdje od 200 učenika, 80 učenika u prestižnu gimnaziju se htjelo upisati sa steknutim dodatnim bodom na zdravstvene poteškoće. Evidentan primjer toga da se ozbiljno manipuliralo sa zdravstvenim bodovima unutar sustava. Jeste li čuli išta o tome od ministra? Osobno sam postavila i zastupničko pitanje oko slučaja MIOC. Jeste li čuli išta o tome? Ne, ministar ne govori o takvim stvarima i on je odlučio problem riješiti tako da ukine taj bod. No priča, naravno, ima i drugu stranu. Djeca sa zdravstvenim poteškoćama su tu, postoje, treba im pomoć, a ona nisu kriva što neka djeca, odnosno njihovi roditelji, zloupotrebljavaju sustav. Mnoga djeca
Primjerice, ona s bolesnim srcem. Nisu uopće mogla ići u školu zbog COVID-a jer su bila ozbiljno ugrožena i već 2 godine imaju online nastavu. Ta su djeca odavno prepoznata u sustavu zbog svog zdravstvenog stanja. I nije teško provjeriti tko je doista bolestan, a tko ima blažu proljetnu alergiju zadnjih nekoliko mjeseci. Postoje inspekcije. Problem treba detektirati i istražiti, a krivce koji iskorištavaju sustav kazniti. I pravilnike prilagoditi na način da se ova zlouporaba onemogući u budućnosti. A ne učiniti nevjerojatnu i skandaloznu stvar koju je učinio resorni ministar ovim prijedlogom izmjena pravilnika o upisu srednje škole. To je kažnjavati djecu koja doista imaju zdravstvene poteškoće zbog super odlikaša čiji roditelji ne biraju sredstva da bi osigurali upis svojoj djeci u željenu gimnaziju. Kakvu poruku mi time šaljemo? No, to nije jedini problem ovog prijedloga pravilnika. Premda je poželjno da znanje provjereno pri upisu u srednju školu donosi više bodova, to ne rješava problem super odlikaša. Oni i dalje ostaju u prednosti, jer će dobiti bodove na temelju ocjena iz osnovne škole. Znači, ono što se očekuje od ministra, što je minimum, je da ozbiljno pregleda sustav, vide gdje se događaju propusti u sustavu kada se uopće može proizvesti toliki broj super odlikaša, a ne da gura problem pod tepih ishitrenim rješenjima usred veljače, kada je već kasno, što dovodi djecu pred još veći stres i neizvjesnost i diskriminira djecu sa zdravstvenim poteškoćama jer ne zna riješiti problem unutar sustava, a na čelu je njegovog resora. Brojna pitanja i dalje ostaju neodgovorena. Kako će prijemni izgledati? Hoće li postojati neki unificirani model za predmete koje škole provjeravaju? Hoće li se i kako prilagoditi djeci sa zdravstvenim poteškoćama? Što ako većina škola doista uvede prijemne? Pristupanje na maturu ima točno propisana pravila i plan pomoći djeci sa teškoćama. Da li se onda obvezuju škole da i osiguraju i prilagode prijemne djeci s poteškoćama i pomoćnika kao na maturi? Hoće li primjerice dijete s disleksijom dobiti pomoćnika da mu čita test za upis u srednju školu koju dobije po preporuci Zavoda za zapošljavanje? Sredina je veljače, tek je ovaj prijedlog u savjetovanju. Je li itko mislio o realnim problemima s kojima će se susresti djeca koja upisuju srednje škole, a posebno osjetljiva skupina djece sa zdravstvenim poteškoćama, ukoliko doista dođe do omasovljenja prijemnih ispita prilikom upisa u srednje škole? Ministar o tome očito nije razmišljao. Svjestan da postoji previše super odlikaša, svjestan da nažalost postoji i iskorištavanje institucije dodatnog boda za zdravstvene poteškoće, ministar je odlučio zažmiriti jednim okom na te probleme, odbio je sustavno istražiti i riješiti problem u korijenu i odlučio se osigurati možda na površini korisne, ali ipak te kozmetičke izmjene koje će donekle popraviti očitu situaciju problema upisa u srednje škole, ali ako ovaj prijedlog doista ostane na snazi, diskriminirat će djecu sa zdravstvenim poteškoćama i neće riješiti dubinski problem uopće nastanka super odlikaša u osnovnim školama, niti će sankcionirati sve one institucije i nadležne osobe koje su do sada bile u stanju iskorištavati institut boda za zdravstvene poteškoće kako bi nekome priskrbile dodatne bodove. Hvala.